Welcome, ladies and gentlemen, to exclusive for Hrvati Zajedno. Yes, we are gathered here on a Wednesday night for a very special interview with a guest who is going to be performing 4 wonderful shows in Australia. The one and only legend from Bijelo Dugme, Željko Bebek. We're going to have a good chat with him tonight. We're going to have a better catch up with him on Friday when he comes to Sydney. It's going to be a great experience, hear some great stories, and have a great time doing it. And without further ado, he is our exclusive interview with the one and only white button himself, Željko Bebek. Negde polovinom siječnja smo počeli sa tom koncertnom aktivnošću, slaveći mojih 50 godina karijere. Ja sam ponosni jubilarac i dao sam puno truda od sebe zajedno sa dečkima u bendu, naravno zajedno i sa mojim sinom koji je sjajan showman i uvijek radi dobre stvari za publiku i za dobar kontakt. Dakle, sve smo pripremili i ovih 70 koncerata smo dobro uigrani bend, tako da ćemo sigurno na ovom svom dijelu, godišnjem dijelu turneje koji pripada Australiji, od Melbournea, Sydneya, Brisbanea i Perta, sigurno napraviti dobro vrijeme svima i dobru zabavu i mislim da oni koji nas rado očekuju i imaju se čemu nadati, bit će to sjajno i nezaboravno vrijeme koje ćemo provesti zajedno. Da, jedva čekamo da dođete ovdje nama u Sidneju, bit će baš sjajno, jedva čekamo. Mi ćemo plesati i pjevat s vama. Da. Ja se nadam da ćemo i zajedno pjevati. Napravili smo set listu od samo poznatih pjesama. Napravili smo najslušanije komade i onda sam siguran da će puno publike prihvatiti pjevat sa nama kad to ponudimo, a to uvijek doprinosi jednom dobrom raspoloženju koje onda ostavlja utisak na sviju i dan poslije nam je svima drago što smo prethodnu noć bili skupa. Da, ja sam to inače naviknuo kroz svoju karijeru, puno puta sam bio u Australiji, puno gradova sam obišao, ove godine su samo 4, ali 4 po meni najvažnija koja su važna za koncerte. Između ostalog, naravno, Melbourne, Sydney su uvijek bili meni za karijeru najvažniji i kao što se nadam sutra u lijepom koncertu u Melbourneu, tako očekujem da će koncert u Sydneyu biti onakav kakav je uvijek znao biti kad sam dolazio u Sydney proteklih 20 godina. Nadam se da sad ima još veći izbor publike, dorasli su još oni mladi koji kad sam zadnji put bio u Sydneyu nisu mogli biti na koncertu, da će sad biti, da će to biti doprinos da nas bude više, da nas bude dobro raspoloženja, jer na kraju kada mladi vode glavnu riječ u prvom redu, onda koncert uvijek bude sjajan. I vi volite da su ljudi s vama, da pjevaju s vama. Vi to obožavate kad čujete, kad neko vaše pjesme pjeva i baš pjesma od srca. Je. Imaju neke pjesme koje volim kad pjevam sam i publika mi uvijek to dozvoli. To su neke stare balade koje žele saslušati jer znaju da ih ja znam lijepo otpjevati, da sam uvijek dobro raspoložen i da imam puno emocija i puno energije da ih predstavim publici. Istovremeno postoje u set listi postoje pjesme koje publika zna pjeva sa mnom i nikad me ne iznevire kao što nikad ja ne Dobro ćemo vas slušati. Koja je vaša najljepša pjesma pjevat sa svima? To je vrlo teško. Teško je to reći. Ja svakodnevno u intervjuima moram naći način kako da objasnim da postoje pjesme koje publika voli beskrajno puno. Onda se i pjesme koje se meni u mojoj karijeri najviše sviđaju su upravo te pjesme kojima najbolje surađujem s publikom. Bile su neke pjesme koje sam volio, što sam otpjevao i koje stoje zabilježene u mojoj biografiji, ali osnovna ideja moja za izbor pjesme za koncert je u tome da sam siguran da će publika zajedno sa mnom to duboko emotivno doživjeti. Baš fino. Zato ne mogu reći koja mi je najdraža pjesma, evo. Da, teška stvar. A sve su vam najdražije.
radije odgovara na to pitanje, jer onda odgovorim koja je pjesma, recimo, tu noć na koncertu bila ono za najveći plus, jel? Ali ovako naprijed teško mogu reći. I mi imamo jednu malu poveznicu, ja sam Ružica i znam da je vaša supruga isto Ružica, pa drago mi je. Gdje god se okrene, Ružice su uvijek najvažnije. Aha, da. A tvoja Ružica je iz Tomislavgrada. Ja sam isto iz Tomislavgrada. O, divno, evo. Imate isti korijen. Da. Da, pa znaš kako kada tamo kod nas muža pitaju odakle se, onda on kaže odakle mi je žena. To je šala koja mi godi zato što smo Ružica i ja jedan sjajan, skladan par koji je oformio divnu obitelj. Uvijek smo svi zajedno i kada želim reći nešto lijepoga ukratko, onda moram reći da je najljepša stvar na svijetu imati dobru obitelj, a za nju je naravno najvažnije da je supruga majka, da je ona glavna osoba, ona koja stvar vodi, koja se o svemu brine, a muž je taj koji u svemu mora pomagati. Evo, ja se tako nekako gledam na obitelj i zato o mojoj Ružici i o svim Ružicama. Baš je lijepo vas vidjeti uvijek zajedno kao obitelj, idete okolo. Imamo zapravo život koji je na jednom kolosijeku. Bavimo se glazbom troje od nas četvero. Prije par godina Zvone je preuzeo mjesto solo gitariste u bendu i on je meni najvažnija osoba na pozornici. A Ružica je zapravo naš menadžer, ona koja vodi brigu o svemu što se mora uraditi u svim komunikacijama, u svim odnosima sa javnošću, odnosima sa poslovnim ljudima, napravi sve tako da nama preostaje zaista da se pobrinemo da naš umjetnički dojam bude dobar. I zato funkcioniramo odlično poslovno, a pritom kako smo stalno zajedno, nedostaje nam nikad ono vrijeme koje puno ljudi gubi zato što suprug i supruga rade na odvojenim stranama. Dakle, mi smo obitelj u poslu zajedno, u životu zajedno, na svim putovanjima zajedno. Tako smo danas u Melbourneu opet svi zajedno bili u zoološkom vrtu i proveli krasno vrijeme i nama je to podjednako lijepo i važno kao u vrijeme kad su djeca bila mala, kad smo ih za ruku vodili tamo. Sad smo odrasli sve četvero i lijepo se odnosimo, a to zaista može biti samo kada je obitelj skladna, kada jedni druge poštivaju. Lijepo vas vidjeti u slikama isto. I je li vam čerka isto svira neki... Čer je zapravo student, je na trećoj godini komunikacijskog menadžmenta. Ona studira jedan lijep fakultet u smislu da jednog dana na mjesto menadžera kada Zvona napravi svoju solo karijeru, ona će mu vjerojatno biti menadžer, odnosno sestra će za brata. Aha. Odlično. Ono što supruga sad radi za muža i za sina. Inače, naravno, i Katerina je završila Rock Akademiju u Zagrebu, svira klavijature, mogla bi pjevati sve, ali jednostavno nije pokazala nikad ambicije, niti minimalno da bih joj pružio priliku da u suradnji s nama započne nešto. Ona reka, ne, hvala, meni je drago samo da u društvu znam sjesti i odsvirati 5 pjesama i da mom društvu bude lijepo, ali za show biznis nisam. I tako smo se pomirili s tim da je ona da radi budućnost poslovne žene, a nas troje smo uz ovoga bebeka koji je Ina majica. Ina majica. Da, tu smo majicu ponijeli sa sobom da učinimo koncert zanimljivim i u tom smislu da ako bude poželio da ima majicu može dobiti, ali
u vrijeme koncerta i radovat će me ako koga bude to radovalo koliko raduje mene, zato što ja nekako kompletan živim u ovom svom rock and roll svijetu i znam što je lijepo publici kada želi ponijeti sa sobom uspomenu. Aha. Mi ćemo morat kupiti naše kad vas Je, vidimo. Baš Tamo je, se morat biti slikat. organizirano, to znam. baš je super dizajn. Jel vam to čerka ili supruga jesu napravili taj To dizajn? agencija preko koje radimo brinula je o tome da uradi, to je gospođa Milica, brinula je o tome da ovaj koncert ima uz sebe one relikvije koje su važne ljudima kad dolaze na koncert i mene je jako to obradovalo i sretan sam što sam ja prvi primjerak majice dobio, da se uvjerim da je to napravljeno stručno, profesionalno i lijepo na kraju krajeva. Pozadina majice ima raspored datuma ova 4 koncerta u Australiji i to je lijepo uspomenu. Da, naravno da ćemo svi to kupiti kad dođemo. Dobro. Prije svega želim da se svi lijepo zabavimo, nadam se da ćete svi iz studija, iz Radio Sidneja biti na koncertu i da ćemo se svi zajedno. Svi ćemo Posebno me raduje to što ova moja turneja koja je napravljena kao retrospektiva svega što radim kroz 50 proteklih godina svoje karijere. U ovoj godini ima jedan novi moto kojem je posvećena jedna posljednja pjesma koju smo Zvone i ja napravili, snimili tijekom ove godine. To je pjesma koja se zove Zagrli me i to je jedan moto kojim želimo naglasiti svoju svijest o tome da nažalost živimo u teškim vremenima u kojima svaki čovjek na dnevnoj bazi pokuša naći sebi način da bude slobodan i da bude sretan. A najbolji put do toga je kada dobije zagrljaj. Znate šta, ja sam baš slušala tu pjesmu. Tako da mislim da kada kažeš nekome zagrli me ili hoćete zagrliti, daješ mu onaj komad nade, onaj komad vjere koji u ovim teškim vremenima zapravo jako potreban. Znamo kako sad svijet živi i znamo čime se sve bori i susreće na svim dijelovima ovog planeta i moja poruka je kroz zagrli me zapravo način da svak na dnevnoj bazi može doživjeti taj jedan važni trenutak, a to je da osjeti nečije ruke na ramenu. I mi se volimo zagrliti isto. Ne samo zagrlimo, plešemo, sviramo. Pjevamo. Ali baš sam slušala tu pjesmu kad sam vozila tu u studio. Kao da me baš zagrlila za ovaj intervju. Lijepo je saznanje, meni osobno lijepo je saznanje kad tako vesela ekipa iz studija sa ljudima koji sad razgovaram je zapravo ekipa koja možda i ne zna da je dovoljno da jedan čovjek čuje 5 lijepo otpjevanih tonova, da mu već napraviš raspoloženje kakve ne očekivao, a to je ono što je potrebno svakom živom biću, da ga, ako je moguće, barem jednom trenutku dnevno nešto probudi i počinje vjerovati, počinje imati nadu. Zato obožavam to što ste rekli da volite pjevati, plesati, zadovoljstvo ljudima. A ja sam toga jako svjestan i vjerujem da to i jeste ono što u meni generira jednu energiju, rekao bi skoro neiscrpnu, bez obzira što po godištu bi ljudi očekivali da sam trebao u mirovini, valjda bi davno, jel? Nikad. Ne, ima još. A mislim da bi nedostajalo vedrog duha i energije koju ja sa sobom nosim na svaki koncert kroz cijelu svoju karijeru. Čak i u vremenima kada, kako nikad nije ništa savršeno, nisam ni ja morao biti nesavršen, niti svijet oko mene, ali je uvijek bilo lijepo kada su me ljudi sretali da bez obzira da li sam u usponu ili u nekom laganom padu, toga je puno bilo u karijeri, na svu sreću u mojem primjeru, puno više sam imao uspješnih poteza nego neuspješnih.
ali je to uvijek doprinosilo tome da vidim na mom licu osmijeh i onu energiju koja je potrebna da te pogura s mjesta i da se zbog toga osjetiš lijep. Rock and roll u svojim najcrnjim temama, on je uvijek negdje blizak stripu, Da. blizak je obraćanju publici, nekad sa čestitkom, nekad sa izjavom, nekad sa kritikom, ali rock and roll je platforma sa koje zaista pokušavamo, svi koji se tim bavimo, pokušavamo uvijek pomaknuti svijet jednu stopu naprijed. I čini mi se da je svaki koncept stopa naprijed i to me raduje i to me drži zapravo u ovolikoj snazi koju pokazujem i sa svojih 80 godina. I kad ti imaš vremena, što ti voliš da ti čuješ? Da ima Thompson, za tebe imaš Mate Bulić, ko je to za tebe bio najbolje za svirati i za pjevat? Ja sam malo starija generacija, ne pratim baš puno ono što se dešava danas, jer što se dešava danas u tome sam osobno učestvujem. Ali kad me pitate koju glazbu slušam i šta je to čime se na nekom trenutku opuštam, to su onda sjećanja iz onog rock'n'rolla koji je nastajao u ono vrijeme kad sam i ja nastajao kao glazbenik. I onda moram reći, moje polje na kojem ja imam užitke, to je uvijek bilo nešto iz onih vremena u kojima se ovi stariji sjećaju, a to su početci Beatlesa i Rolling Stonesa i Pink Floyda i Yesa i svih tih stranih bendova koji su nama na početcima, dok još nismo imali mogućnost kupiti pravu gitaru, nego smo je kod stolara pravili, jel? Razvlačili po njoj neke žice, ali smo imali vjeru i nadu da ćemo nekada u životu biti vođe u rock'n'rollu kao što su to ovi koje sam ja nabrojao. Jako volim da se aktivne stvari u rock'n'rollu, uopće u glazbi u Hrvatskoj dešavaju, ali ja uvijek to vežem sa svijetom jer sebe ne smatram samo pjevačem iz Hrvatske, nego čovjekom koji se bavi s rock'n'rollom, bavi cijelim svijetom. I zbog toga osjećam dodatni ponos jer nekako računam da u mojim godinama imam pravo zauzeti jedan stav koji nije samo školski, nego je i životni, da kažem, za svakog od nas možda jedinstven. U svakom slučaju spomenute kolege su jako dobri i drago je svom svijetu što postoji i što prave velike poteze. Hrvati zajedno, jeste zadovoljni emisijom? Jesmo, da. Nadam se da ćemo doprijeti do naših ljudi, do slušatelja vaše emisije na Radio Sidneyu i da ćemo se u većem broju naravno sresti svi na koncertu. Da. Puno i vama hvala na vaše vrijeme i hvala gospođi Milici isto što je to sve organizirala. Ja sam strašno ponosan na svojih 50 godina karijere i zbog toga ovako otvorena srca i riječi sa svim čime sam rekao, zapravo želim svima skrenuti pozornost da moj dolazak u Sidney nije obični dolazak, to nije ono kako glazbenici vole reći gaža. Ja to ne radim u životu. Ja dolazim na koncerte zato što želim da taj koncert bude pravi događaj. I nekako ostanemo na tome da želim da taj naš susret u Sidneju bude događaj za pamćenje. Puno. Istovremeno, naravno da ne zaboravim, istovremeno imate veliki pozdrav od Zvone Bebeka. Ja sam preuzeo na sebe da ja danas dajem sam intervju, ali on rekao obavezno pozdraviti ljude na radiju i da ljudi pozdrave sve one koji vas slušaju. Da, vidimo se u petak. Sve najbolje, vidimo se u petak. Sve najbolje. Laku noć, sve najbolje.